Ahoj. Amoča. Aj Bog, ajte Amoča. Ja sam Anja, a udruga Drvo Mladi Bonsai. Aaaa, shit. Maj, odnosno znanjem možemo aktivizam jačati, provodi Infozona pod pokroviteljstvom Ministarstva socijalne politike i mladih i u suradnji sa Proni centrom za socijalno podučavanje iz Osijeka. Cilj projekta je omogućiti organizacijama mladih i za mlade sa područja Dalmacije da razviju neke nove vještine i steknu neka nova znanja vezano za upravljanje udrugom, menadžment volontera, ljudskih resursa, da nauče kako napisati projektni prijedlog, kako predstaviti svoju organizaciju u javnosti, te općenito kako bolje upravljati udrugom. Mi smo iz udruge za razvoj civilnog društva Bonsai iz Dubrovnika. Ovo je Anja, ja sam Mim. Bog ljudi, a naša udruga u Dubrovniku bavi se motiviranjem građana na aktivno sudjelovanje, prvenstveno kroz razvoj volonterskih praksi i edukativne kulturne programe. Zmaj! Ka predstavljam udruga Mladi Mladi u Evropskoj uniji, koja je osnovna i osnovna uočbi. Pozdrav svima, ja sam Živana, dolazim iz Šibenika. Predstavljam udrugu Mladi Mladi u Europskoj uniji koja je osnovana 2008. godine. Udruga okuplja mlade u dobi od 16 do 30 godina sa širokog područja. Udruga mladih organizira i slobodno vrijeme za mlade, informira i savjetuje mlade o socijalnom poduzetništvu, o kulturi, mobilnosti, socijalnom uključivanju mladih u razvoj civilnog društva. Isto tako potiče brojne volonterske aktivnosti u koje mlade uključuje. Zmaj. Ja sam Dijana, tajnica udruge Antropop, to je udruga etnologa i antropologa, cilj koji je popularizacija znanosti u društvu kako bi se stvorili bolji uvjeti za buduće zapošljavanje stručnjaka iz ovog područja. Zmaj. Hoćeš postaviti pitanje? Znači, kako je... Ti rekla, ajde, nećemo to tako. To je preformalno. Ja sam Tena. Ja sam Katarina. Mi smo iz udruge Mladih Prijatelj Split. Bavimo se djecom, mladima generalno i bavili smo se osobama sa poteškoćama, to je s invaliditetom. Zmaj! Cilj koje je podizanje... Opet ja. Dakle, osim što sam tajnica udruge Antropop, ja sam i novopečena članica udruge studenata i srednjoškolaca otoka Brača. Cilj koje je podizanje i kvalitete i kvantitete sadržaja za mlade na otoku Braču. Zmaj. Mario Vidić, koalicija udruga mladih Splita. Znači, to je koalicija udruga koja djeluje u prostoru doma mladih u Splitu, znači poznati klub Kocka. Koalicija se sastoji od 12 udruga članica. Bavim se znači raznim organiziranjem nekakvih sadržaja za mlade, od kojih je bitno istaknuti naprijed koncerte, radionice, predavanja, izložbe. Zmaj! Lazimo u ljeti. Čekaj sam sekao, znači... Znači, ja sam Nina Jurić, ovdje sam kao predstavnik udruge HUM, Hrvatske udruge mladih ili Croatian Youth Association. Udruga je registrirana u Vrgorcu, ali djelujemo na području cijele Hrvatske. Bavimo se većinom projektima financiranjem strane Europske unije, bivši program Youth in Action, sadašnji Erasmus Plus. Znači, sudjelujemo u projektima, šaljemo ljude vani na treninge, razmjene, također i bavimo se i organizacijom projekata u Hrvatskoj. Zmaj! Ja sam Martina Đurković i dolazim iz udruge za izvannastavne i izvanškolske aktivnosti ili samo skraćeno CINAS iz Zadra. Zmaj! Ja sam Zvonimira Bradić. Ja sam Maja Šintić iz Šibenske udruge mladih.
Šibenska udruga mladih bavi se aktivnim uključivanjem mladih u život lokalne zajednice. Svoj cilj ostvaruju kroz različite aktivnosti, kao što su različite radionice, organizacija izložbi i glazbenih evenata, te informiranje mladih i poticanje volonterstva. Udruga je dio Saveza udruga za alternativnu kulturu koji okuplja nekoliko udruga mladih i za mlade s ciljem rješavanja aktualnih problema i potreba mladih ljudi. Zmaj. Predavanja o... Mogli ja to opet? Ivana iz udruge Studenti za studente. S4S, kao samo ime kaže, mi smo znači studentska udruga koja pod motom Samo nebo nam je granica bavi se različitim studentskim pitanjima, organizirajući različite tribine, projekte i akcije. Iza nas ne stoje samo prazne riječi, nego različita djela i to je prepoznato na našem sveučilištu u Splitu, tako da smo ovogodišnji dobitnici rektorove nagrade za volonterski humanitarni. Zmaj! Ja sam Marijeta iz udruge Argonauta. To je ekološka udruga koja se bavi održivim razvojem priobalja i otoka. Zmaj! Nakon odrađenih svih pet edukacijskih modula, povratne informacije od sudionika su jako pozitivne, vrlo su zadovoljni, tako da za sada radimo na idejama za Zmaj 2. Pa evo, prvo da kažem da smo mi u udruzi Bonsai oduševljeni Zmajem i ovom edukacijom. Mislimo da su svi moduli nekako jako dobro promišljeni, kao da je ideja edukacije proizašla iz nekog pomnog istraživanja. Na projektu Zmaj sudjelujemo tek od drugoga modula i do sada sam dosta toga naučila što sam zapravo primijenila u radu svoje udruge, u radu sa mladim u lokalnoj zajednici. Rekla bih da nam je Zmaj pomogao u smislu znanja o ljudskim resursima, što je bitno da bi jedna udruga išla dalje, da bi se održavala i da bi zaista dobro radila, da bi dobro radila za svoju zajednicu i nekako unutar sebe kao tim. Meni se to čini kao jedna od najbitnijih stvari. Antropop je zapravo još uvijek u procesu registracije, tako da ove radionice koje smo prošli sa Zmajem su nam bile izuzetno korisne kako bi već od samog početka mogli sve dobro napraviti i kako bi mogli znati koje opće mogućnosti i opcije imamo. Ništa kroz Zmaj, znači će se sigurno dalje nastaviti rad u KUM-u, kroz, znači, nekako bilo je dobro za posjetiti se na sve te pisanje svih tih od projekata do nekakve organizacije same, kako to sve skupa u udruzi funkcionira. A da ne govorim naravno o druženju s drugim polaznicima, povezivanju i onako jednostavno dođeš tu na taj vikend i onda se vratiš doma i nekako si napuniš se Zmajem. Da, napuniš se Zmajem i osim što je edukacija bila vrlo efikasna, učinkovita, dinamična, zanimljiva, osim što nam je pokazala u kom pravcu se možemo razvijati, ne samo u kom pravcu, nego nam je dala i alate na koji način kvalitetno se možemo razvijati. Dodana vrijednost koja se desila da kad smo shvatili što možemo, na koji način možemo, jednostavno i probudila nam se dodatna motivacija. Znači dobili smo to kao plus. Želimo raditi još više stvari. U svakom slučaju Zmaj vrlo korisno u uloženo vrijeme. 100% danska. Kako je nama Zmaj pomoga? Pa mi smo mlada jedna udruga u samim svojim početcima, tako da u principu pomoga nam je dosta u reviziji nekakvoj toga šta radimo, kako radimo, šta bi mogli bolje raditi, u kojem smjeru bi se mogli razvijati. Otkriveno nam je 1000 caka, 1000 nekakvih tips and tricks koji nama nisu ni padali na pamet, ali eto, imamo iskusne, jako dobre trenere koji su nam prenijeli to svoje znanje i to je sve skupa, mislim, jedno jako pozitivno iskustvo za nas. Svoje stečeno znanje Zmaju sam primijenila već i priko svojih projekata koje udruga naša provodi, a to su otkri poduzetnika u sebi, pazi što klikaš, društvo građana i lokalno jako, ali kompetentno i snažno. Dakle, Zmaj mi je pomogao na način da me potakao da razmišljam na koji način bi možda mogli proširiti djelovanje naše udruge i da vidimo koje su naše uopće mogućnosti što se tiče samog tog širenja. Pa evo, znači, udruga studenta i srednjoškolaca Otoka Brača je na ovoj radionici Zmaj dobila
novu članicu, ali dobili su i mnoga saznanja o tome kako bolje projekte napisati, kako bolje projekte provesti i dogovorili suradnju sa drugim udrugama. Pa meni osobno mislim da je ovo bilo izrazito motivirajuće iskustvo koje mi je pomoglo zapravo da obratim pozornost na neke stvari na koje sam možda prestala obraćati pozornost kroz dugi niz godina rada u udruzi. Zmaj mi je pomogao tako da to što sam naučila kroz predavanja i seminare unaprijedim svoje osobne vještine u radu sa mladima u svojoj udruzi. Sve u svemu, radionice koje smo imali na Zmaju smatram da su itekako korisne za organizaciju civilnog društva za mlade koje radu sa mladima osobe. Isto tako bih voljela da se taj Zmaj i dalje nastavi. Međutim, mogu reći da smo mi ovdje dobili puno više od samih informacija o tome kako udruga funkcionira ili bi trebala funkcionirati. Mi smo tu dobili stvarno šarolika i vrijedna poznanstva i prije svega prijateljstva i mislim da smo postavili jako dobre odnose već sa nekim drugim udrugama u Dalmaciji i da definitivno će se stvoriti neka plodna suradnja iz cijelih ovih radionica zapravo. I veselimo se budućim projektima koje smo zapravo već i razradili. Sudjelovanje na edukaciji iz Zmaja je za mene bilo izrazito korisno iz razloga što smo ja i moja udruga ostvarili kontakte s drugim udrugama iz Dalmacije koje se također bave problemima i pitanjima mladima, te se nadamo da ćemo u budućnosti ostvariti neku zajedničku suradnju. Što se tiče Zmaj radionice, osim teoretskog dijela, imali smo priliku da kroz praktične zadatke malo to vidimo kako u stvarnosti izgleda. Isto tako smo uspjeli zaključiti što su nam najslabije, ali najbolje točke naših organizacija. Zmaj nam je omogućio da shvatimo važnost odnosa s javnošću, te da pobliže upoznamo se s radom ostalih udruga mladih u Dalmaciji. Zmaj je zaista vrijedan projekt i jako nam je drago da smo u njemu sudjelovali, a još draže bi nam bilo kad bi sudjelovali u Zmaju 2. Nakon održanih 5 modula koji su bili edukativnog karaktera, ovih 13 organizacija ima priliku u svojim lokalnim sredinama organizirati jedno javno događanje, odnosno jednu javnu akciju koja za cilj zapravo ima povećanje vidljivosti i prezentaciju rada te udruge u njihovoj lokalnoj zajednici. Brojni centar za socijalno podučavanje u suradnji sa udrugom Infozona iz Splita proveo je edukacije koje su ovdje za udruge s područja Dalmacije bile upravo namijenjene za osnaživanje njihovih kapaciteta, znanja, vještina u području, dakle onima potrebnih za nekako, ajmo reći, osnovno pokretanje i vođenje udruge. Prije svega to su dakle različite teme, različite informacije koje su njima bile od koristi od toga kako voditi udrugu, namicati sredstva, predstaviti se javnosti i nekim drugim područjima do toga da smo evo čak i uspjeli malo, ajmo reći, zagrebati kako negdje i na koji način pisati projekte. Sve te teme njima su, evo kako su nam i sami sudionici rekli, bile od koristi. Bile su im od velikog značaja kako za njihov osobni razvoj, tako i za organizaciju s koje dolaze, ali isto tako to im je zapravo otvorilo neke nove vidike i dalo neke nove ideje što i na koji način oni trebaju za svoju udrugu, gdje se trebaju uključiti, na koji način se povezivati, pa na kraju krajeva i koje nove edukacije želeli naučiti, dobiti nova znanja i onda iste primijeniti u radu svojih udruga. You wanna leave by my side, baby, I'll be ready for you, welcoming you.